Kako je biti kraljica makar na jedan dan, zna Jelena Damjanović-Vidaković. Svojim vještim rukama pravi ukrase sa krupnim i sitnim cvjetovima, dodaje lišće, perle, a sve sa ciljem da dame osjete nalet samopouzdanja čim stave cvjetni ukras na glavu. Cvijeće nekako od malih nogu vječita i ljubav i inspiracije. I čini mi se da svakoj ženi upravo cvijeće daje onaj još jedan dodatni moment ljepote i senzibilnosti. Tako da u trenu kad sam poželjela da imam neki hobi, ja sam se odlučila da to upravo bude kreiranje aksesoara od cvijeća. U početku cvjetni ukrasi nisu bili planirani, već haljenice od tila za djevojčice. Nedostajao je neki pečat. I onda sam ćerki Anđeli napravila prve rajfiće. Možda par mjeseci je prošlo od trenutka kad su bili ti neki skromni prvi početci do prvog sajma cvijeća na kojem smo se pojavili, gdje, ajde kažem, po prvi put sam izložila i rajfove i šešire ukrašene s cvijećem, a nakon toga pustila mašti na volju, pravo da vam kažem, i danas čini mi se da gotovo ne postoji aksesuar koji mi ne radimo i ne možemo napraviti. Ponuda je šarolika i raznovrsna, ističe Damjanović Vidaković. Od broševa diskretnih koji su za one koji možda nisu dovoljno hrabri da ponesu ovako veliki komad cvijeća na sebi, fascinatora, rajfića za djevojčice, cvjetnih pojaseva, vjenčića, cvjetnih kruna. Zaista onako pojasevi su za ovo ljeto recimo nešto što najviše mi dame traže, tako da radila sam i repariranje starih standala, starih torbi, to je nešto što nije uobičajena ponuda, a bude interesantno u smislu da eto dobijete cvjetić na nekom mjestu na kome ga inače ne bi mogli zamisliti. Taj unikatan posao ipak je imao svojevrsnu pauzu u doba pandemije. Prva godina korone, ako je mogu tako nazvati, bila je zaista jako deprimirajuća za sve nas. Posebno što nije bilo prilika u kojima se nosi cvijeće, nekako smo sjedili zatvoreni u kući bez proslava, rođendana, vjenčanja, sajmova, znači svih onih nekih lijepih povoda na kojima biste mogli da stavite cvijet. Radilo se u velikoj mjeri od kuće, tako da i dame koje su moji kupci broševa za formalne kombinacije prosto su prešle da rade iz pidžame i trenerke. Tako da 2020. bih najradije zaboravila. Dobavljači su bili u problemu da nabave cvijeće, nije bilo shippinga pošto dosta repromaterijala nabavljam online. Tako da, jako negativno. Ja sam svo vrijeme zaista, ako je moguće reći, zadržala svoj pozitivan pristup životu, jer jesam optimista, vječiti po svom opredjeljenju. Kada se bavite nekim poslom, uglavnom imate omiljeni aspekt u kome možete iskazati svoju punu kreativnost. Ja najviše volim cvjetne krune, znači one jesu najizazovniji komad na kojem ja po nekoliko sati ostavim, ali beskrajno uživam u tome, volim da radim cvjetne vjenčiće isto po kojima smo prepoznatljivi i obožavam rajfiće za male djevojčice. U tom poslu uvijek ima mjesta za inovacije i nadograđivanje. Ovog ljeta to su cvjetni pojasevi. Jedan od detalja koji onako bukvalno svaku kombinaciju može promijeniti, super je za ljeto, duge romantične haljine. Ja sam ih i prethodnih godina skromno i bojažljivo radila, ali samo po narudžbi. Ovoga ljeta ih po prvi put izlažemo na sajmovima i nakon prvog, ajde da kažem, nekog utiska, žene su oduševljene. I onda sam ja dodatno motivisana i srećna i inspirisana da pravim sve novije i novije kombinacije boja, cvjetova i svega ostalog. Od Clark Kent poslovne žene do supermene u cvijeću, Damjanović Vidaković ima više razloga za ponos. Dva su neka događaja za koja sam intimno najviše ponosna. Ja sam kao djevojčica strašno voljela Vericu Rakoščević kao modnog kreatora i prije par godina kad je Verica imala svoju reviju ovdje na Fashion Weeku, upravo sam ja radila cvijeće za manekenke za tu reviju. Upoznala Vericu, dobila nekakvu priliku da jeli sa kreatorom u koga od djetinjstva znaš i vjeruješ i sve, da sarađuješ na neki način sa njim.
A drugi, ne manje bitan moment i možda i bitniji za Anđeliju nego za mene, bio naše učešće na Bosanskom Fashion Weeku sa našom samostalnom revijom za koju smo odradili i haljine i cvijeće. Damjanović Vidaković pravi unikate. To znači da je svaki ukras priča za sebe. Tako da sam ukrašavala i stare sandale i stare torbe i ramove za slike, čak i ukrase za tortu sam radila, što za mene jeste izazovno jer se ne bavim tom vrstom posla, ali ajde kažem u saradnji sa osobama koje su mi tražili, to na kraju rezultat bio fantastičan. Ukoliko želite da napravite nešto svoje, a bojite se da se osmijelite, Damjanović Vidaković ima riječi podrške. Treba slušati svoj osjećaj, svoju maštu upotrijebiti. Ne mora nužno da se posjećuje Pinterest ili konkurentske stranice da biste kreirali neki proizvod. I ja se trudim da to zaista nikada ne radim, jer želim da ono što izađe iz ove radionice bude proizvod moje mašte i da radim ono što se meni dopada, naravno sluškujući neke senzibilitete i boje koje su u trendu ili možda komade za koje mislim da su u trendu, ali treba biti svoj. I bez obzira koliko to teško bilo u ovoj situaciji kad svi svakoga kopiraju i apsolutno je sve na internetu dostupno, ja i dalje vjerujem da treba furati svoju priču, čime god da se bavite, bilo da je to izrada aksesuara od cvijeća ili nekog nakita, da pronađeš što je to što ti najbolje radiš i da ga guraš do kraja. Kažu, cvijeće je najslađa stvar koju je Bog stvorio. Samo im je zaboravio podariti dušu. Sa svojim vještim rukama majstorice Jelena Damjanović-Vidaković tka dušu svojim cvjetovima, niže ih u vijence, dodaje po koji biser ili list i onda oni svoj dom nalaze širom svijeta. Baš kao i otisak prsta, ti cvjetni ukrasi prava su unikatna umjetnička djela. I still love you.